predsjedniče, uvaženi zamjeniče sa suradnicima, uvaženi kolege. Kod podnošenja ovog prijedloga obrazloženje koje je dao predlagač je: uvažavajući okolnost da je oporezivanje plovila posebnim porezom jedan od razloga koji pridonosi otežanim uvjetima za povećanje uloga ulaganja u proizvodne kapacitete kao i smanjivanju intenziteta i opsega proizvodnje u sektoru brodogradnje te posljedično smanjenju opće razine zaposlenosti u Republici Hrvatskoj. I onda smo sad u uvodnom dijelu čuli od moje prethodnice da je u maloj brodogradnji bilo zaposleno 2500 ljudi i sad je uslijed toga došlo na 340 000 nezaposlenih. Znači, teza sama po sebi je na vrlo labavim nogama. Dalje se navodi da su razlozi izmjene u bitnome se odnose na zaštitu domaćih proizvođača plovila, povećanje broja zaposlenih u ovom proizvodnom sektoru i ostvarivanje većih prihoda od prodaje domaćih plovila. Ovo vjerojatno dijelom je istina, ali samo dijelom. Probajte se provest našom obalom pa pogledat brodice pa ćete vidjeti koliko ima tih što su proizvedene kod nas, koliko ima Elanovih koji je slovenski, a koliko ima svih onih stranih marke koje mi obični smrtnici ni ne znamo. Uzete su u obzir brojne i opetovane inicijative udruženja domaćih proizvođača plovila specifično i argumentirano usmjerene upravo na ukidanje posebnog poreza na plovila. I sad vezano uz to, išao sam potražiti jedan specijalistički časopis u kojem između ostalog izlazi i objavljen tekst, mislim da 2009. godine, koji je vezao se na izmjenu tog zakona koji je bio. Donosim samo dio citata. Još jedna od novina je i ta da posebni porez kod uvoza plovila treba platiti u trenutku nastanka carinske obveze. To ih najviše boli. Dakle, trošarinu sada treba platiti uvoznik. Prije donošenja uredbe ta se trošarina plaćala prilikom prodaje krajnjem korisniku. Pojednostavljeno, svaki ozbiljni uvoznik koji je prijašnjih godina na skladištu imao desetak plovila prosječne vrijednosti 200 000 kuna, da bi to napravio i sada trebao bi angažirati dodatnih 400 do 450 tisuća kuna koje bi morao dati državi. U ovo doba krize na tržištu, kada je i bez uvođenja dodatnih nameta prodaja pala i do 80%, baviti se prodajom ili još gore proizvodnjom plovila postala je nemoguća misija. Akcenat stavljam na to da je riječ o uvozničkom lobiju. Znači, oni su bili najpogođeniji, ali su uspješno u svoju priču uvukli i male proizvođače, odnosno mala brodogradilišta. Ja definitivno podržavam ideju da treba zaštititi našu malu brodogradnju, ali ako to radimo pod paravanom nečeg drugog, onda je to vrlo diskutabilno. S druge strane, ovdje se govori možda i o biti problema zbog čega je došlo do pada proizvodnje, zbog čega je možda i došlo do stvarnih gubitaka radnih mjesta, a to je da se i bez uvođenja, citiramo, i bez uvođenja dodatnih nameta prodaja pala i do 80%. Što znači da se ne veže na ovu primjenu koju je kolegica malo prije rekla. Činjenica je isto tako da je ovo što je zamjenik ministra rekao, lani prikupljeno 4,2 milijuna kuna, u nekim drugim okolnostima da nema recesije kako kod nas tako u Europi, vjerojatno bi ta sredstva bila daleko veća, ali to je o tom potom. Također sam našao podatak, mislim da to je intervju ministra financija gospodina Linića, da zbog obaveza prema Europskoj uniji neće biti niti posebnog poreza na uvoz brodica i jahti. Pa sad vi vidite gdje to ima jedno s drugim veze. I moram se osvrnuti samo još na, mada sam to već spomenuo, na jednu konstataciju zbog čega se plaćaju porezi na automobile, a ne plaćaju se porezi na izgradnju na te jahte, brodice ili kako ih sve nazovemo. Automobili nisu naš proizvod za razliku od tih svih jahti. Debelo preko 80% tih jahti nije naš proizvod.
Tako da mi se uredno sakrivamo iza neke teze koja uopće ne stoji, ali ako ćemo s time spasit nekoliko radnih mjesta ja ću biti oduševljen, ne zadovoljan. Ali kad već idemo na tu stranu, ja bih zamolio ne samo vas kao zamjenika ministra financija, nego općenito sve predstavnike Vlade koji dolaze vama. Kad nešto obrazlažete, dajte konkretne podatke. Sad smo slušali, bilo je 2500 zaposlenih, sad ih ima znatno manje. Znatno je jako neodređen pojam. Ne, bilo je rečeno 2500, pardon, ako ste vi rekli, ja se ispričavam, nisam čuo. Ispričavam se, nisam čuo. Da li je tih 1000 paca, 2500 na 1600, da li bi do toga došlo i bez ovog poreza, možda i ne bi u ovoj mjeri, ali mislim da je to vrlo, vrlo dvojben podatak da li je do ovog pada došlo isključivo zbog ovog poreza. Hvala vam lijepo.